dapače, naravno, i sada, kao što ste vidjeli danas ovdje, jedan određen broj, ne mali broj, i žena već unutar sustava oružanih snaga i javlja se dragovoljno za služenje vojnog roka. A obaveza ne? Ne, obaveza kao takva ne. Vi znate da je ustavna kategorija kod nas i prizivna savjesti i da je naravno i kada je to bio obavezan rok kod nas za vrijeme do 2008. godine, čini mi se, veliki dio njih je naravno išao priziv savjesti i nije služio vojnog roka. Znači, kako ćete ih motivirati onda? E, to je sada ono što pripremamo i što radimo. Znači, motivacija i kroz materijalna prava, i kroz benefite koje će oni imati, i kroz karijeru koju će moći ostvariti kroz oružane snage, bolje kvalitetnije uvjete rada i djelovanja, to je sve stvar tog prijedloga i te pripreme koje ćemo predložiti onima koji to trebaju vidjeti i nakon toga ići s time u realizaciju.